Svaki put kad je gomila silazila... Straga. Sprijedaj mi se penjala straga. Hrvatski kazališni, filmski i televizijski glumac Pero Kvrgić dobio je spomen ploču u rodnim Moravicama u Gorskom Kotaru. Svečanosti otkrivanja spomen ploče prisustvovala je njegova kći Ana Kvrgić, koji je zapravo ovdje odrastao, školovao se i dalje krenuo putem svojih u svojim glumačkim vodama do vlastite realizacije i ostvarenja. Eto, bio je divan otac, bio je samozatajan, volio je ljude, bio je promatrač i sudionik svog vremena. Zgrada na Željezničkom kolodvoru gdje je postavljena ploča nije izabrana slučajno. Ova kuća zapravo je bila u najmu Perinih roditelja koji su bili gostioničari. Pero je zapravo negdje na katu gornjem imali su tu sobicu pa su se poslije selili. Jedna od najpoznatijih uloga mu je ona u Stilskim vježbama gdje je zajedno sa svojom kazališnom partnericom Lelom Margitić oborio sve rekorde gledanosti. Predstava je prvi put izvedena 1968. godine i od tada je neprekidno bila na repertoaru. Nikada se nismo posvađali, nikada nije došlo do nekih neugodnih situacija i zato je naša predstava koja nas je zapravo tako jako i povezala mogla izdržati 50 godina. To vam je kao brak i mi smo se tako i šalili zapravo da je Perica u braku sa Stipom i sa mnom. Zato je na ovaj način na Svjetski dan kazališta Primorsko-goranska županija odala počast Peri Kvrgiću. Mislim da naše velikane moramo obilježiti, pogotovo kad su iz naših krajeva. I ovu predstavu Stilske vježbe gospođe Lele Margitić i Pere Kvrgića, koja je obilježila svjetsku scenu, najdugovječnija predstava. I mislim da je red na mjestu gdje je rođen Pero Kvrgić i na mjestu gdje je živio sa svojim roditeljima staviti ovu ploču. Tijekom svoje karijere Pero Kvrgić je ostvario oko 200 uloga, a preminuo je 2020. godine u 93. godini života.